Kolegice i kolege, dobro večer. Želim vas pozdraviti na ovom posljednjem našem okupljanju u ovoj kalendarskoj godini. Svaki kraj je nečemu početak, tako da mi je posebno zadovoljstvo i veselje što mogu pozdraviti profesore povijesti iz čitave Hrvatske, a možda i šire, koji prate ovo predavanje putem interneta. Ovo je novina koju smo, eto, srećom, ne samo srećom, nego radom, trudom, marom više institucija i kolega, prvenstveno tu želim zahvaliti kolegi Hani Uzerbegoviću, koji ne samo da je odradio, nego je večeras radi. Hvala vama što ste se okupili. Ovdje kod nas u Zagrebu je prilično steglo, tako da vi koji pratite ovo predavanje putem interneta jeste u prednosti u toliko što ste u toplini svog doma. Međutim, naš je ovaj prostor dovoljno reprezentativan da imamo s druge strane nadahnuće. Da ne duljim, hvala još jednom svima na okupljanju. Molim našeg domaćina gospodina Matkovića da nam predstavi večerašnjeg predavača. Evo, hvala lijepo. Ovako ćemo. Dobar večer, kolegice i kolege. Večeras nije s nama doktorica Irena Benjovski-Latin zbog obiteljskih obveza, pa ću ja nju zamijeniti. Večeras će nam govoriti doktorica Zdravka Jelaska-Marijan, koja radi na ovom institutu. Diplomirala je 1991. godine na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, a na istom fakultetu je magistrirala, doduše na jednom području koje nas vodi prema srednjem vijeku. Njezina tema magisterija je bila trogirsko srednjovjekovno društvo. Nakon toga ona se razvija tu u institutu na projektima vezanima uz suvremenu povijest i ona je na kraju doktorirala sa dizertacijom koja nosi naslov Društveni razvoj Splita između dvaju svjetskih ratova. Poslije ta dizertacija pripremljena za tisak i tu smo knjigu, to jest monografiju objavili i promovirali prošle godine. To je knjiga koja se bavi Splitom s aspekta analize društvenog i gospodarskog dijela Splita u međuratnom razdoblju, dakle od 18. do 41. godine, kad je Split bio vrlo važan u Dalmaciji, jer je Zadar završio pod Italijom i izmijenio se taj odnos snaga u našim južnim krajevima. Doktorica Jelaska-Marijan, evo, nastavlja svoj rad na projektima u institutu. Ona je danas jedan od naših vodećih stručnjaka upravo za ovo međuratno razdoblje, koje stjecajem okolnostima ponovo dobiva važnost u historiografiji, jer se ponovo otvara pristup i gradiju u Beogradu i nekim drugim središtima bivše države, koje nam onda omogućuju da dolazimo do nekih novih spoznaja. Toliko o kolegici Jelaski-Marijan, koja će vam danas održati predavanje. Evo, kolega Miroslav je već rekao da je ovo predavanje na neki način i povijesno, jer će biti snimano, ono ide uživo, a isto tako, kao što sam malo prije upoznat, bit će i arhivirano, tako da svi koji su zainteresirani da obnove sjećanje na ovo predavanje ili žele ga preporučiti nekome drugome, mogu to vidjeti na stranicama Karneta. Evo, toliko od mene. Ja se nadam da će poslije predavanja uslijediti mala rasprava o ovoj temi koja može biti vrlo zanimljiva za sve nas, pa molim Zdravku da preuzme govornicu. Zdravka, izvoli. Vi recite kako, kud? Dobro. To ja držim ili... Može tako da neće odnosno. Cukat. Da je moja žena ovo vidjela još. E, da. Eto, hvala svima, dobro večer želim i onima koji nas gledaju i ovima koji su tu uživo. Tema predavanja je Dalmacija nakon Prvog svjetskog rata, međutim, s obzirom da je tema takva, malo ćemo se vratiti
na stanje koje je vladalo u Dalmaciji neposredno na završetku ratnog razdoblja, dakle 1918. godine, jer sve ono što će se zbivati nakon rata neposredno se veže na neke procese koji su započeli znatno ranije. Politički život tijekom rata je bio sveden na minimum, većina političara ili je otišla u emigraciju ili je završila u zatvoru. Nakon amnestije koju je proglasio car Carlos opušteni, međutim, Dalmatinski sabor se nije sastajao. Ipak zastupnici su se povremeno sastajali i iznosili neke svoje zahtjeve. U prvom redu zahtjeve za oživljavanje političkog života i također zahtjeve vezane uz probleme koje je dospjela Dalmacija, a to je problem pojave gladi 1918. godine. Evo, može, može. Dakle, ovaj problem gladi je bio na vrhuncu nekako 18. ali isto tako vuče se od ranije. Oskudica je već započela s prvom ratnom zimom, dakle nije bilo ni dovoljno namirnica, ni dovoljno prijevoznih sredstava, ni dovoljno uglja na petroleja. Većina, to su problemi koji su možda vezani uz ratne prilike u Prvom svjetskom ratu svugdje. Međutim, Dalmacija je tu nekako znatno gore prošla, jer su sljedeće godine, 16., 17. i 18. bile vremenski izrazito nepovoljne. To su bile razdoblja i dugotrajnih suša, pa onda nakon suše bi došla tuča. Tako da je poljoprivreda bila uništena zapravo. Ni sama Dalmacija nije doduše nikad sebi mogla proizvesti dovoljno hrane, uvijek je ovisila o uvozu. Međutim, ipak je barem bilo dovoljno povrća ili nečega, 17. i 18. nije bilo ni toga. Vinogradi nisu rodili, nije bilo ni ulja. Tako da je stanje zaista bilo alarmantno. Austrijske vlasti, jer Dalmacija je pripadala austrijskoj polovici monarhije, jesu svim područjima, pa tako i Dalmaciji, jamčile određene količine hrane koje će biti dostavljene. Međutim, kako je stanje bilo loše i u drugim dijelovima monarhije, ovog austrijskog dijela monarhije, Dalmacija više nije od 16. godine dobivala niti te količine koje su bile predviđene. Slično je stanje bilo i u Bosni i Hercegovini i na jednom i na drugom području se javlja glad. Za razliku od ovog dijela, u Hrvatskoj Slavoniji je stanje bilo znatno bolje. I na zamolbu zastupnika Dalmatinskog sabora, Hrvatski sabor se odazvao i odlučio prikupiti hranu za Dalmaciju. Oni su to jako brzo napravili. Međutim, austrijske vlasti nisu htjele dati dozvolu da se ta hrana dopremi u Dalmaciju. Ovdje dolazimo na onaj problem koji će biti gospodarski i politički, koji će zapravo ljude na neki način i jasno dovesti u raspoloženje da baš se jasno izraze protiv monarhije. To je problem granice između austrijskog i ugarskog dijela. Ona nije samo formalna i pravna. Ona je ujedno bila i carinska granica i između dva dijela se nije trgovalo bez posebnih dozvola. Dakle, čak ni u ovoj situaciji gladi austrijska vlada nije htjela sa Ugarskom sklopiti dogovor kojim bi se samo dala dozvola da se već prikupljena hrana doveze preko rijeke u Dalmaciju. I to je na neki način zaista utjecalo onda da se raspoloženje okrene u potpunosti protiv Austrije. Već, dakle, sabor se dalmatinski nije sastajao, međutim, spomenula sam da su se sastajali zastupnici iz sabora, a oni su se također sastajali i sa kolegama u Zagrebu, isto tako i vođe drugih političkih grupa i već nekako u skladu sa proklamiranim stavovima na sastancima o tome da bi trebalo uspostaviti Narodno vijeće. U srpnju je u Splitu održan sastanak političara
iz Dalmacije na kojem je uspostavljena Narodna organizacija za Dalmaciju, prva tog tipa unutar monarhije. Dakle, sljedeće onda Narodno vijeće u Ljubljani i Narodno vijeće u Zagrebu. Već tim sastankom u Splitu oni su se nekako jasno odredili za ujedinjenje sa Hrvatskom, što je bilo u duhu i ranijeg političkog programa većine stranaka. Također su se, oni se nisu formalno smjeli sastati zbog političkih razloga, oni su se formalno sastali zbog gospodarskih problema, ali su na sastanku donijeli i političku rezoluciju. Tom političkom rezolucijom naravno traže ujedinjenje s Hrvatskom, a po mogućnosti dakle i ujedinjenje šire. I također se obvezuju da neće obnavljati predratne političke stranke dok se ne postigne taj cilj. I u Dalmaciji će se to doista i provesti, i nakon pada Austrije se neće obnoviti predratne stranke, nego će se manje više svi držati barem ovog osnovnog cilja, a to je ujedinjenje s Hrvatskom i suprotstavljanje talijanskim pretenzijama. Kada je 16. listopada 18. car Karlo manifestom ponudio rješenje za austrijski dio monarhije, to je naravno Narodno vijeće u Zagrebu odbilo. Narodna organizacija za Dalmaciju se s tim suglasila tim više što je manifest cara Karla predviđao daljnji opstanak granice između Austrije i Ugarske, što je za Dalmaciju bilo potpuno neprihvatljivo, već kažem, iz ovih i iz gospodarskih i iz političkih razloga. Slijedom toga, dakle, ovu odluku Narodnog vijeća od 19. listopada kojom se odbija manifest cara Karla, Narodna organizacija čak kasnije uzimala kao datum uspostave države SHS i u službenim dokumentima se često na njega pozivala. Povjesničari danas u pravilu uzimaju 29. listopada, dakle dan kad je proglašeno raskidanje državnopravnih veza. Međutim, bilo je i u historiografiji pokušaj da se uvede ovaj datum od 19. listopada. To je bio predložio svojevremeno Ljubo Boban. Međutim, kako ostali nisu prihvatili, negdje kod tog službenog datuma smo svi ostali na datumu od 29. listopada. No, kažem, u suvremenim dokumentima nije nikakva rijetkost da se kao datum uspostave države SHS navodi 19. listopada, posebno u Dalmaciji. Problemi su se naravno dalje gomilali. Uz ovaj problem gladi, očekivanja sloma Austro-Ugarske, dodatni problem su naravno predstavljale bolesti. Španjolska gripa se prvi put pojavljuje u srpnju i u Dalmaciji i u Hrvatskoj su također zabilježeni slučajevi. Međutim, kako u srpnju još nije bilo smrtnih posljedica, nije niko ozbiljno shvaćao taj problem do rujna. U rujnu su se smrtni slučajevi počeli nizati u većem broju da bi epidemija vrhunac dostigla sredinom listopada. U Splitu je tada bilo negdje između 10 i 15 provoda dnevno. U manjim mjestima po 5 sprovoda dnevno, dakle u mjestima gdje je bila rijetkost da bude i jedan sprovod dnevno bi bilo po 5 sprovoda. Problem je naravno predstavljala neishranjenost stanovništva i drugi problem je bio nedostatak liječnika. Većina liječnika je bila na bojištima. U pravilu bi jedan općinski liječnik preuzeo onda i službu drugog, međutim u uvjetima epidemije to je zaista bilo vrlo, vrlo teško izvedivo uopće obić sve bolesnike, tako da su onda vlasti u Dalmaciji posebnim zahtjevima tražili da se barem što prije vrati liječnike.